da je Modrić ne poderiva, ali evo, 37 godina pri, prema 38. ide, nije baš ni Perišić u cvijetu mladosti. E, kako, ne nužno sad za Final Four Lige Nacija, to očekujemo više manje ovakvu reprezentaciju kao što je bila na svjetskom prvenstvu, ali u ciklusu kvalifikacija novom koji dolazi, to je za euro, e, kako, kako vidiš Hrvatsku, ako može po pozicijama, po linijama, kako, kako ti paš? To neće tu bi veliki promjena. smjena generacije je napravljena. Znači, nakon Rusije ti stari igrači su se oprostili, E, mladi su ušli tu i eventualno još dva, tri imena nova će uskočit e, do sljedećeg eura. Dobro, nije baš, nije baš, mala stvar da odlazi Luka Modrić. Neko će... Pa ne vjerujem da će, da ja mislim da će ono euro odigrati. I euro, Da. A nakon eura ne znam, ali sigurno će, to je i najavljeno, da će on je, on izbornik na jednoj presici je rekao Luka ćeš dugo ostati s nama. Mm -hmm. e, ne precizirajući da li će to biti svojstvu igrača ili svojstvu stafa, ali ja očekujem da ćemo Euro odigrati. Ali što znači, ako će če... tada imati 39 godina, misliš da će biti tamo? Ča bi, on se isto igra s 39, <laughs> je bolji od njega. Ali mi smo u generacije, Neće imati dobro... Još <laughs> 38 neću, i deset mjeseci. Da, <laughs> u fina, kad bude final imat će 38 <laughs> i deset mjeseci. Ovoga smjena generacija je napravljena i dobro je napravljena. Imamo još nekih mladih igrača koji će ući, to su so ovi iz U21 reprezentacije, vidjeli smo i Sučić da je tu već, e to sam se baš htio pitat, mene, mene Sučić jako intrigira. Gdje, bi, gdje, njega vidiš u nekakvoj blisko? Mislim, nije isto kao ono kad je bio prošli euro pa smo govorili da je Guardiola budućno, Guardiol već tada bio sadašnjoj s hrvatske reprezentacije. Imamo, imamo, njega, imaš tu njega po mene, ajde, slične uloge, on i Majer. E, imaš Baturinu iz Dinama koji će se razviti, imamo Ljubičića, imamo Bivuka, imaš Belju, imaš Šimića. E, ova dva stopera su već unutra. E, još će se neko tu pojaviti na HNL razini E, tako da što se tiče te budućnosti imamo dobro pokriveno sve za sada. Ja sam rekao samo Hrvatska neće biti to problem kvalitete igrača ni tehničke ni taktičke. Samo hrvatski karakter mora ostati kakav je. To je karakter Luke Modrića, znači on je lider ove repestacije i svojim ponašanjem i svojim ovoga, svojom energijom vodi ovo u nekom pozitivnom smjeru i zato imamo ovaj rezultat koji imamo mislim da u budućnosti isto neće biti sporna kvaliteta i razina tih igrača bit će možda i bolja nego danas, ali mora i karakter ostati ovakav je. Dobro, znači onda nekakvu sredinu budućnosti nakon Modrića, hoće to biti sredina znači Brozović, Kovačić, Majer ili Brozović, Kovačić, Sučić? Od ta četiri će se vrtiti, možda još neko uskoči, ali E, sad kad si me spomenuo za ko, Kovač će preuzet e, vjerojatno ulogu umemo, Luka Modrić. Tako je, ali mm -hmm. za, za, ovu misiju ja bi njemu danas posvetio a, dosta pažnje. S obzirom Da u uvodnoj se emisiji rekao koliko je dobar statistički i sigurno će biti u momčadi prvenstva kao vezni igrač e, najviše kreiranih izglednih prilika, ali danas, na primjer, obični gledate kada gleda utamnicu neće zamijetiti Kovačića, ali ako sa stručne strane, Znači, to je nevjerojatno kako ira fazi obrane. E, koliko dobro zatvara linija dodavanja, koliko dobro predsjedca, koji timing, pressing ima, kako izlazi kad je oduzme, reposjed, znači, fenomenalno. Ono, kažem, običnom gledatelju za oko nije dominantan, ali ultra dominantan u tih defazivnim zadacima i po meni, možda, uz Levakovića i Guardiola, prvo ime Hrvatske na osvjetsko prvenstvo. A, činjenica je da je sad ste i na kraju krajeva vas dvojica nabrojali i na neki način prededente za, za tog lidera to su ovaj Kovačić prvenstveno onda Brozović koji je tu već godinama i koji dalje sigurno još barem 4 3 4 5 godina može biti tu za to neko prelazno razdoblje a onda će se pojavljivati i i, i mlađi i već sad ih imamo e ne dvojim da će se pojaviti još neki drugi koji će se svojim igrama ovaj, ubaciti u reprezentaciju, a onda nastavkom kvalitetnih utakmica ovaj, postati važan dio, pa samim time od njih će se netko pokazati. Ne treba ni Guardiola ovaj, izuzima tu. On sad već 20 godina je igrao je jako zrelo i fantastično ovo svjetsko prvenstvo. Vrlo vjerojatno je ako je Kovačić i Modrić su tu blizu, mislim da ni Guardiola nije daleko od te nekako prvih 11 svjetskog prvenstva. Da. S obzirom na to, to mu već daje dovoljan ovaj, i, i, motiv, ali i vrijednost da on u nekoj sljedećoj, sljedećem periodu od par godina ovaj, preuzme tu, jer ako tu, tu palicu kapetana i vođe, jer sad kad već pogledamo, dakle, sa 20 godina tako fantastično igra i tako se samouvjereno ponaša na terenu. Vjerovatno će mu doći ono drugo da kad on već bude na neki način starosjedilac u reprezentaciji, da će mu ta, ta nekakva, ovaj, da ne kažem vlast jer nije to vlast, ali ovaj, ta jedna momenat gdje on bude vođa te momčadi doći samo od sebe i uvjeren sam da on to i može da ima taj kapacitet. Da, prirodni lider. E, vidiš li ti možda, Marko, nabrojali smo neka imena koja se vrte, koja se sami se ti igrači nameću, e, ili možda imaš još nekoga na koga bi obratio pažnju, na koja bi našim gledateljima skrenuo pozornost i možda ima neko mjesto gdje je Hrvatska deficitarna, gdje bi, na, na koga bi posebno trebalo pa, po, Deficitarni obledati. smo vidi, u tom napadačkom dijelu, tu će se vjerojatno tražiti rješenje u u mladim napadačima uz postojeći kadar koji je. E, imamo sad Final Four Lige Nacije, tu će još biti jasnija slika, ali sigurno su to ovi dečki iz U21 reprezentacije koji su također uspješni i kvalificirali se sa na euro i sto kadra treba tražiti e, rješenja za, odnosno punit, punit reprezentaciju e, ti da. Slijedom, pa, evo, ja mislim da. da nema tu sad nekih zaneđenja, sve, sve se zna ko su ti igrači, što su i trebaju iskočiti, dobit će priliku, nema opće je sve poznat. Mm -hmm.